Mjeseci uvježbavanja, krvi i znoja, ali prije svega ponosa. 3 dana prije svečanog mimohoda, prvi put svi na okupu i svi do jednog spremni. Iskreno jako smo nabrijani, da, to se pokazalo i kroz ove naše pripreme koje su jako dugo trajale. Svaka kap znoja, svaki žulj koji je nastao tim uvježbavanjem podnesen je s puno ponosa. Oružane snage Republike Hrvatske u utorak će pokazati najbolje od mehanizacije, ali i ljudstva. Kadetima pod zapovjedanjem bojnika Kasumovića pripala je posebna čast. Povijesna zastava koja je bila obješena na Kninskoj tvrđavi, danas će 24 kadeta na generalnoj probi, također na dan D, znači utorak će iznijeti pred predsjednicu Vrhovnog zapovjedništva Oružanih snaga Republike Hrvatske ponosno dignuti. Zbog uvježbavanja postroja u dijelu je grada bio otežan promet. Umjesto semafora prometni policajci. A među vozačima podijeljena mišljenja. Ipak je manja gužva, nema toliko ljudi u gradu, pa je podnošljivo. A što nije stavio na Jarun, što nije stavio na hipodrom, bilo gdje nije treba negdje staviti. Oluja se slavi u Kninu i gotovo. Vojska, čiju pobjedu slavimo, i ovdje poziva na jedinstvo. Proslava u Zagrebu i u Kninu to je jedinstvena proslava i one se uklapaju jedna u drugu. One su komplementarne i svako onaj ko može sudjelovati na proslavi u Zagrebu ili u Kninu bit će dobrodošao. Građani oduševljeni jer ovako se nešto rijetko može vidjeti. Fotoaparat u rukama, a u srcu kažu ponos. Nekad ljudi uživaju u našoj vojsci i u našem naoružanju, baš super. 91. sam bio unutra. Da smo ovo imali, potukli bi ko zečeve sve, ali... Slavna povijest o kojoj će Lana i Lea tek učiti. Ja sam mislila da oni tamo ljudi na vozilima nisu pravi, a kad sam vidjela da su miću, onda sam saznala. U vrijeme Oluje vojnik Kufner nije bio puno stariji od njih. Prije 20 godina kad se to događalo sam bio dijete i nisam mogao ni sanjati zapravo da ću dočekati ovaj dan da ću sudjelovati na ovako nečem, tako da ponosan sam jako. Oko 3000 sudionika mimohoda sutra očekuje generalna proba i svi jedva čekaju utorak. Idemo sada uživo do šireg središta Zagreba gdje su u tijeku završne pripreme postrojbi koje će sudjelovati u mimohodu. Andrija, čuli smo, sudionici su preponosni. Što nas sve čeka na mimohodu u utorak? Pa po svemu ovome što smo danas vidjeli ovdje u središtu Zagreba, pravi spektakl. Naime, vojni su mimohodi svugdje u svijetu atrakcija, pa ni Hrvatska nije izuzetak. Prije otprilike 5 minuta su završile ove završene pripreme, već druge danas uoči sutrašnje generalne probe. Dakle, vidjeli smo gotovo 90% onoga što će hrvatski građani i gledatelji u programu Nove TV moći vidjeti utorak kad ovdje bude taj veličanstveni mimohod. 5 km je duga kolona sa vozilima i sudionicima, 3000 policajaca, vojnika, vatrogasaca, gorske službe spašavanja, državne uprave za spašavanje, jednako tako 300 vojnih i policijskih vozila, nemoguće ih naravno sve nabrojati, no logično je da su tenkovi M84 i nekoliko preleta migova cijele eskadrile koja će biti ovdje apsolutno najveća atrakcija za gledatelje kojih i danas ovdje došlo 1000 ili 2. Dakle, ljude zanima silno što to sve ima pokazati Hrvatska vojska ili policija. Organizatori naravno ne otkrivaju sve adute do kraja, no kako doznajemo, jedan od najsječanijih trenutaka trebao bi biti onaj kada kadeti Hrvatske vojske, dakle mladi vojnici, donesu veliku zastavu sa Kninske tvrđave ovdje ispred svečane bine na kojoj će biti svi uzvanici. Za sad sve pripreme teku dobro i u skladu s očekivanjima. Organizatori mole građane za strpljenje jer je zbog ovog kompleksnog tehničkog procesa oko mimohoda blokiran gotovo cijeli uži dio grada Zagreba. Hvala ti, Andrija. Bio je ovo Andrija Jarak, a Nova TV će utorak već od 17 sati uživo pratiti sve detalje mimohoda. Brojni gosti i komentatori će nas podsjetiti na važnost veličanstvene pobjede u Oluji prije 20 godina.